Vlasnik ste tvrtke ili obrta? Vlasnici tvrtke ili obrta na našim stranicama imaju mogućnost sami uređivati profil svoje tvrtke. Do potpune kontrole nad profilom vaše tvrtke možete doći u tri jednostavna koraka. Prvi korak. Možete napraviti vaš osobni imenik HR profil direktno na našem portalu. Putem jednostavne forme u roku od 2 minute možete napraviti vaš imenik HR korisnički račun. Upišite obavezne podatke, upišite tekst prikazan na slici. Ukoliko vam je draže koristiti vaš Facebook profil, možete napraviti vaš imenik HR profil pomoću Facebook profila. Pomoću sigurnosnih protokola imenik HR preuzima podatke sa vašeg Facebook računa i od njih kreira vaš imenik HR račun. Sve je 100% sigurno i zaštićeno, te imate potpunu kontrolu nad podacima koje prenosite sa Facebooka na imenik. Drugi korak. Preuzmite PDF obrazac s našeg portala na linku poslovne informacije. Obrazac možete poslati putem faksa sa pečatom i potpisom odgovorne osobe ili možete skenirati pečat i potpis te zajedno sa popunjenim obrascem poslati sve putem maila. U obrascu je potrebno navesti mail kojeg ste upisali kada ste kreirali svoj profil. Treći korak. U roku od 24 sata dobit ćete obavijest da je vaš profil povezan sa stranicom vaše tvrtke na imenik HR. Sada se možete ulogirati sa mailom i lozinkom kojeg ste upisali kada ste kreirali profil, te možete slobodno početi uređivati stranice vaše tvrtke. Na stranicama možete izvršiti eventualne korekcije, izabrati djelatnosti kojoj pripada tvrtka, dodavati ključne riječi za pretragu, informatika, frizura, autolimar, cvijeće i sl. Napisati kratki opis tvrtke, postaviti slike ili logo tvrtke. Pratiti statistike o posjećenosti profila. Sve opcije koje ste do sada vidjeli su potpuno besplatne.